tisuće mrtvih u nekoliko dana, bezumnim, smrtonosnim napadom Hamasa na nebranjeni kibuc, spirala smrti je pokrenuta i to više nitko ne može zaustaviti. Dugogodišnja je povijest sukoba Izraelaca i Palestinaca, sukob moćnijega i slabijega, ali nikakvo opravdanje ne može se naći za Hamas. Napad na civile, mlade ljude i djecu strašan je zločin. Koji je Hamasu uopće bio cilj i kako su tim pokoljem i otmicom nevinih ljudi mislili pomoći ideji o palestinskoj državi? Nema odgovora na mnoga pitanja, a nećemo ih ni imati jer događaji pretječu jedni druge dok raste napetost i iščekivanje. Kako je moguće da je uopće došlo do takvog iznenadnog napada na zemlju jedne od najjačih obavještajnih službi na svijetu? Koliko je politika bila uključena u sve to? Odakle Hamasu razorne rakete kad u Gazi nema nikakve industrije, nekmoli vojne? Njihov je kapacitet da u improviziranim garažama naprave primitivne rakete koje jedva da su jače od patrone za vatromet. Sada ubojstva nedužnih izazivaju ubojstva isto tako nedužnih s druge strane i ne mari se za zločin nad nedužnima u lovu na istrebljenje onoga koji je pokrenuo zločin. Normalan čovjek ne može tu zauzeti strane kad se ubijaju civili. Preostaje samo osuditi zločin. Spirala smrti je krenula i više se ne može zaustaviti. Strašno je i to što ne znamo kolikih će biti razmjera, koliko će se širiti i u što će se sve izroditi. A pretpostaviti možemo svašta. I mi koji nismo involvirani moramo biti spremni na sve scenarije.